kad ima više igrača, 3-4 igrača, kad su stalno u kretanju, u ritmu, u movingu, jel, onda je vrlo lako i odigrati kombinaciju, a kad jedan vodi balon, a drugi stoji, onda ne možeš ništa ni napraviti. Ova akcija što smo postigli, ovaj treći gol je fantastična i mislim da može konkurirati za najljepšu akciju i za najbolji pogodak prvenstva. I sad još pitanje za kraj, kakav je pogled s prvog mjesta? Nakon 27,5 mjeseci Hajduk je za sada barem na nekoliko sati na vrhu prvenstvene ljestvice. Pa ne smijemo se zadovoljiti, nas očekuje još jedna utakmica ovoga dijela, to je protiv Šibenika. Ja se nadam, to je derbi u biti, ali Šibenik pobjedio 4-0 Zagreba, dalmatinski derbi, očekujemo da će biti pun Šubićevac i da će biti jedna stvarno poslastica za gledatelje.